šestdeset seksti u banci i banken želim otvoriti račun jaj vill opne konto evo moje putovnice Har er mitt. a ovdje je moja adresa o här är er adressen min. Želim uplatiti novac na svoj račun. Ja i önskar och inbetala på min. Želim podići novac sa svojeg računa. Ja i önskar och få utbetalt penger fra min. Želim uzeti izvadak sa računa. Jej, želim en konto izpis. Jej, želim in vnese en rejsesek. Kolikesu pristojbe? Bor mi je koste, ege biro. Gdemoram podpisati. Bor, da skall jaj underskriva. Očekujem doznaku iz Njemačke. Jeg venter en fra Tyskland. Evo broja mog računa. Her er kontonummeret mitt. novac stigao? Er pengene kommet? Želim promijeniti ovaj novac. Jag önskar och växla disse pengene. Trebam američke dolare. Ja i trenger amerikanske dolar. Molim vas, dajte mi novac u malim, a poenima. Kan ja få det i små sedler? Postojili ovdje bankomat. Finiste mini bankar. Gdje se novac može podići? Burmi je pengar kan man få utbetalt. Koje se kreditne kartice mogu koristiti? Vilket kreditkort kan man bruka?